Honda je prije više od 20 desetljeća predstavila prvu generaciju Transalpa. Kao prvi enduro klase 600, koji je imao puni oklop, Transalp se odmah svidio kupcima i od tada je uz tri redizajna prodan u 180 tisuća primjeraka. Nova Honda XL 700V Transalp doživjela je značajne promjene. Već na prvi pogled mogu se primijetiti brojne dizajnerske izmjene koje su doprinijele elegantnijem izgledu. Jedan od ključnih noviteta je zamjena prednjeg kotača od 21 cola manjim od 19. Na ovaj način je Transalp dobio na okretnosti, što je posebno olakšalo upotrebu u gradu. Odabir boja dodatno naglašava otmjernost i potvrđuje kako nije riječ o motoru isključivo za vožnju po off-road terenu, već se vrlo dobro uklapa i na gradske prometnice. Novi je Transalp opremljen izmijenjenim motorom, preuzetim od Deauville. Riječ je o V2 motoru obujma 680 kubičnih centimetara, koji uz novi sustav ubrizgavanja razvija 60 konjskih snaga. Po prvi put nakon 20 godina, klasični je rasprinjač zamijenjen modernim sustavom ubrizgavanja. To je omogućilo optimizirani rad, te snagu i okretni moment prilagođen srednjim režimu rada. Novi dvocilindrični motor radi tiho i uglađeno, a gas prima trenutno, i to vrlo meko, bez obzira što je povećanje snage osjetno. Novost kod ovog modela je i digitalni pokazivač brzine, koji se u slučaju kod Transalpa zaustavlja na najvećoj brzini od 175 km na sat. Pri uobičajenoj vožnji do brzine od 130 km na sat, zaštita od vjetra je sasvim solidna, pogotovo kada su u pitanju ruke i noge. Na mekanom sjedalu komforno se mogu smjestiti dva putnika, a pomalo napadački položaj sjedenja ovom enduru daju osjećaj agresivnosti. Transalp ne traži čestu izmjenu stupnjeva prenosa, budući da dobar omjer 5 stupnjeva omogućuje dobru elastičnost. Spremnik goriva smanjen je s 19 na 17,5 litara, što bi uz optimizirani rad i dalje trebalo značiti domet od oko 300 km. Honda XL 700 Transalp koristi integralni sustav kočenja, što podsjetimo se znači da pritiskanjem stražnje kočnice aktivira se i kočenje jednog prednjeg kočionog diska. Sprijede se nalaze dva kočena diska promjera 256 mm i čeljusti sa 4, odnosno 3 klipa, ovisno o tome je li riječ o izvedbi sa ABS-om ili bez njega. Straga se nalazi disk kočnica promjera 240 mm i čeljust s jednim klipom. Novi Transalp Enduro se jednako dobro snalazi u vožnji kroz prirodu kao i na asfaltiranim podlogama. Premda će u vožnji svojim modelom uživati iskusniji vozači, Transalp ipak cilja na početnike i vozače sa srednjim vozačkim iskustvom. Obzirom na dopadljiv izgled i mogućnost odabira 4 ataktivne boje, mnogi bi se za kupnje nove Honda Transalpa mogli odlučiti čak isključivo za vožnju po gradu i međugradskim relacijama, a jedan od argumenata mogla bi biti i cijena, koja iznosi oko 61 000 kuna.